Vesela je moja šokadija, tugu skriva, o ljubavi piva. Kad joj dođem, dušu mi otvara i šokačko srce iznjedara. Kad joj dođem, dušu mi otvara i šokačko srce iznjedara. Širi grane šokario sveta, već i širiš stotinama ljeta. Čuvaj Bože šokca i šokicu, čuvaj Bože šokačku ravnicu. 13. šokačka alka nešto je što bi odrazi tradicije, ali isto tako i kulture nas Slavonaca, posebno evo čestitam organizatorima, svima onima koji sudjeluju. Uvjeren sam da je ovo danas pregršt aktivnosti koje će očuvati slavonsku tradiciju. Ono što želim evo posebno istaknuti svim konjogojskim udrugama, zahvaliti na upravo toj brizi za konje koja se danas posebno evo ovdje vidi, ali isto tako i svima koji sudjeluju u organizaciji, jer ovo nije jednostavno zaraditi po 13. puta. Unatoč poteškoćama sa suncem, sa toplim vremenom, ne odustajemo i želimo da ovo postane još bolja tradicija, a u tom svemu Osječko-baranjska županija daće značajnu podršku. Želimo da se na mapi izvan Slavonije ovo događanje posebno osjeti. Već 13. put ovdje u selcima Đakova, ćemo zahvaljujući konjičkom klubu Zenta, imamo priliku gledati šokačku alku. Ljubav Slavonca, šokca prema konju daleko je poznata, pa evo prije 13 godina rodila se ideja zašto ne bi ovdje u selcima podržali šokačku slavonsku alku. I evo nakon evo toliko godina vidimo da zapravo to se primjelo, ljudi rado dolaze ovdje, ne samo iz selaca i Đakova, nego ja bih rekao iz cijele županije i susjednih županija, ljudi se vraćaju svake godine ovdje na šokačku alku. Sinoć također bio zabavan program, nažalost nisam bio, ali čujem da je bilo odličan provod, vjerujem što isto tako biti i danas u popodnevnom programu. Evo kažem, uživat ćemo u konjima, u lipicancima, u preciznosti naših jahača, to je ono što zapravo je i bila neka misija konjičkog kluba kad su prije 13 godina i pokretali alku, da pokažu, kažem, ljubav prema konju, prema svojoj tradiciji, prema svom zavičaju, na malo drugačiji način, da nije alka da se trči samo dole u Sinju, Dalmac, nego da možemo i mi u Slavoniji uspješno gađati sride. Sigurno da je šokačka alka jedna posebnost na ovom području, a nama je vrlo drago što smo uključeni i u organizaciju, što podržavamo ovakve manifestacije koje su jedinstvene, a time su i motiv putovanja u destinaciju. Ova šokačka alka sigurno ima perspektivu postati i puno veće događanje, što naravno ćemo kao turistička zajednica podržavati, jer nam je u cilju da upravo ovakve specifične manifestacije, kao što recimo šokačka alka, kao što je Kuborovik, naravno naši đakovački vezovi koji su bili proglašeni turističkim događajem godine, sigurno da podržavamo i unapređujemo. Šokačku alku je ove godine osvojio naš član konjičkog kluba Zenta, Andrija Obrovac. Ovo je 13. po redu šokačka alka koja se održava u selcima Đakova. Ovo je treći puta da sam osvojio alku. Bavim se s konjima od svoje 7. godine. Konj je siglavi Zenta, star je 16 godina. Kod mene je već 10 godina. Ljubav prema konjima bio je držao djed, pa sad otac je ja naslijedio. I sad imam kod kuće svojih 7 komada i nastavit ćemo održavati tradiciju. Slavonijo, ja sam tvoje djede.